Godina smo se uspjeli etablirati prvo u svijetu, a onda i u Hrvatskoj i evo od ove godine planiramo otvaranje vlastitog maloprodajnog mjesta u Hrvatskoj, u Zagrebu. Zaokružili smo kompletnu priču na način da smo počeli uvoziti i elektroničke komponente, dakle pojačale i CD playere od Kaina, proizvođač koji je već neko vrijeme i poznat u Hrvatskoj po izuzetno kvalitetnim proizvodima cijevne i tranzistorske elektronike. A mi proizvodimo zvučnike već zadnjih 10 godina i sve počelo na način da smo, želeći proizvesti jedne od najkvalitetnijih zvučnih jedinica u Europi, bili prisiljeni prvo izvoziti svoje proizvode, a tek nakon toga se okrenuti ozbiljnije domaće tržište. Nažalost, domaće tržište je dovoljno malo i slabo da bi se bilo kakav visokotehnološki razvoj u Hrvatskoj isplatio. Dakle, uslijed nedostatka kapitala na domaćem tržištu morali smo se okrenuti inozemstvu i tako je stvar počela. Danas imamo dva poduzeća, jedno je registrirano u Britaniji, u Londonu, Audio Epilog UK, a drugo je u Zagrebu, Audio Epilog. I poslujemo preko ta dva poduzeća, dakle dvije centrale jednake važnosti pokrivaju kompletno Europu. Izvozimo u većinu zemalja Europe, nešto u Aziju i Sjevernu Ameriku. I nadamo se da ćemo uspjeti stvoriti jedan dobar i čvrst audio klub i audio tim u Hrvatskoj, jer svake godine sa strane Elektrotehničkog fakulteta u Zagrebu na tržište rada izađe negdje oko 50-ak kvalitetnih inženjera elektroakustike. Područje elektroakustike je opsegom jako veliko i široko i naša želja je da stvorimo čvrst, prepoznatljiv i jasan hrvatski zvuk u svijetu. Za sada smo jedina firma iz Hrvatske koja izvozi svoje proizvode, dakle 99% proizvoda je namijenjeno izvozu. Nadamo se da ćemo sa otvaranjem ovog maloprodajnog mjesta u Zagrebu uspjeti povećati domaći udio. To je to. Super, mislim ono što je možda još mogli komentirati, vi ste zapravo, kao što ste sami rekli, jedina tvrtka koja izvozi, ali isto tako u Hrvatskoj je bilo dosta pokušaja vrlo kvalitetnih proizvođača, s time da vi ste jedini uspjeli. Znači, bili ste dovoljno uporni da prebrodite sve... Upornost je jedini razlog zašto smo uspjeli. Da nije bilo upornosti, sve moguće druge čimbenike ne bismo uspjeli presložiti na način koji nam odgovara. Upornost je jedini pokretač i bez obzira na nedostatak kapitala u ovoj zemlji među malim, ja ću to nazvati tako, malim proizvođačima koji to rade iz čistog entuzijazma i ljubavi prema glazbi i prema dobrom zvuku, tvrdim da se upornošću svaki rezultat može postići. Najsmješniji izgovor za vlastitu neupornost je nedostatak kapitala. U godinama, recimo 95. ili 6. godine, kada smo počinjali sa idejom o proizvodnji, kapital je bilo nemoguće naći, posebno za mala poduzeća kao što je naša. Taj izgovor je doista samo izgovor. Odgovorno tvrdim da svaka osoba koja doista smatra da može postići vrhunski rezultat u bilo kojem području, ne govorimo samo o proizvodnji zvučnika, konkretno što mi radimo, nego u bilo kojem području i segmentu privrede. Svaki rezultat se može postići, ali samo ukoliko postoji ogroman entuzijazam i ogromna ljubav i ogromna upornost u nastojanju da se cilj koji se zacrtao postavi. Dakle, to je nešto što je možda dobar putokaz i za mnoge mlade ljude i mlade stručnjake koji smatraju da je jedini izlaz u izlasku iz ove države. To nije istina. Naša država je izuzetno kvalitetna što se tiče mogućnosti koje nam pruža. Mi smo relativno visokotehnološki razvijena zemlja i imamo izuzetno visoko razvijen smisao za tehnologiju. To je nešto što nas razlikuje od mnogih država u našem okruženju. I uopće ne smatram da smo inferiorni u bilo kojem takvom pogledu. Dakle, jedino u čemu možemo biti inferiorni je nedostatak upornosti. Kapitala imamo dovoljno, znanja imamo dovoljno, a mislim da su nam ljudi najveći. Super, ove rečenice se jako rijetko čuju kod nas. Možeš samo par rečenica komentara o sajmu, o posjećenosti? Sajam je izuzetno posjećen zahvaljujući gospodinu Vojku Igliću koji je organizator.
Radi se o ljudima koji nisu isključivo audiofili, nego su više glazbofili, ja bih to tako nazvao. Dakle, dolazile su nam cijele obitelji koje su sklone glazbi i koje očito njeguju ljubav prema glazbi u svom domu. I bilo je lijepih trenutaka kad smo vidjeli i majku i oca i djecu kako slušaju svaku svoju glazbu na kvalitetnoj hi-fi opremi. Ali je ono što pruža posebno zadovoljstvo nama kao proizvođačima hi-fi opreme je da ljubav prema glazbi je jedini pokretač ovog biznisa kojim se mi bavimo. Dakle, mi nismo ovdje zbog audiofilije, ne isključivo zbog audiofilije, mi smo ovdje prije svega zbog glazbofilije i zbog njegovanja kulture slušanja glazbe. To je nešto što u obiteljima u Hrvatskoj očigledno postoji i nešto što treba njegovati i paziti, a ne zatirati na način da nedostižnim cijenama audio proizvoda odvlačimo ljubitelje kvalitetnog slušanja glazbe od doista pravo kvalitetnog slušanja glazbe. Zadovoljan sam što je odaziv velik, zadovoljan sam što se sajam održava u hotelu Regent Esplanade i mislim da su prostorije u starijoj gradnji kao što je ova zgrada, ovaj objekt je građen na stari način. Zidovi su izuzetno podatni za akustiku. Radi se o staroj cigli ili eventualnim pregradama od gips karton ploča koje su također dobre i kvalitetne za zidne obloge u akustičkom smislu. Dakle, jedan od boljih i kvalitetnijih setupa se može namjestiti u prostorijama kao što su ovakve. Zato ćemo sigurno svake godine nastaviti sa organizatorom izlaganjem ovakve.